Kuleri. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganini FM-u. Potaknuti veoma uspješnom godinom koja je ovjenčana brojnim nagradama, zaposlenici Gradske knjižnice Požega organizirali su obilježavanje prve obljetnice rada obnovljene knjižnice 15. ožujka. Bila je to prilika za rezime aktivnosti u protekloj godini, ali i najavu događaja koji dolaze. Aleksandra Šutalo, ravnateljica Gradske knjižnice Požega. Povijesna je godina ne samo zbog otvorenja novoobnovljene knjižnice 15.3. nego i zbog nekoliko važnih događaja, a radi se o sljedećima. Znači, podsjetit ću vas, imali smo vrlo važnu manifestaciju u prošloj godini, bili smo domaćini otvorenju mjeseca Hrvatske knjige ovdje u našoj knjižnici 15.10. kojemu je nazočila i ministrica kulture i medija. Vrlo važna stvar za nas u prošloj godini bio je stručni skup koji smo organizirali za kolege iz naše struke i koji se održao 9. studenoga, gdje smo predstavili koncept rada nove knjižnice i predstavili smo specifičnosti naše zgrade i samog projekta obnove. A onda, kako smo išli prema kraju godine, dogodila se još jedna vrlo važna stvar za nas, a to je činjenica da smo 11.11. povodom Dana hrvatskih knjižnica primili nagradu, strukovnu nagradu, nagradu Hrvatskog knjižničarskog društva za knjižnicu godine, koja se daje za poticanje kreativnosti, inovativnosti te unapređenja rada u hrvatskim knjižnicama. Koliko vam znači ta nagrada za daljnji rad? Ta nagrada je kao i ove kasnije koje su došle, za nas je zapravo samo poticaj za dalje. Nikako to nije kraj, nego zapravo početak u razvojnom smislu, jer primit nagradu znači da trebamo i možemo biti još samo u nastavku bolji. I na kraju, evo, ako uzmemo raspon od godine dana, 15.3. prošle pa 15.3. ove godine, kruna svega je i činjenica da smo povodom Dana grada Požege primili kolektivnu nagradu koju također shvaćamo kao poticaj za daljnji razvoj i još kvalitetniji rad. Prije samog otvorenja, još 2019. ste, koliko znam, ušli u pripremu novog koncepta knjižnice. Na čemu se temelji taj koncept? Koncept nove knjižnice podrazumijeva reorganizaciju odjela i zaduženja djelatnika, revitalizaciju fonda, što smo učinili sa obuhvatnom revizijom i pripremom fonda za novu knjižnicu, modernizaciju knjižnične usluge, osnaživanje kolektiva, edukaciju korisnika, i to naglasit ću individualnu edukaciju korisnika na kojoj se zapravo i danas radi, ali najintenzivnija je bila od samog otvorenja knjižnice. Dalje, knjižnica, predstavljanje knjižnice kao trećeg životnog prostora u smislu svakodnevnog boravka ovdje u našim prostorima. Redefiniranje uloge korisnika, gdje smo korisnika stavili u ulogu našeg sustanara, suradnika i partnera, što se ostvaruje dnevno što se tiče boravka, a kroz programe i različite suradnje se ostvarilo kroz ovu godinu po pitanju ove uloge suradnika i partnera. Povećanje kvalitete i broja knjižničnih programa, nove djelatnosti, poglavito galerijska djelatnost, i na kraju branding, odnosno rad na povećanju vidljivosti naše ustanove u smislu identiteta, specifičnog odnosno jedinstvenog identiteta. Prošla je godina i kad smo 31.12. ju zaključili kalendarski, bilo je to vrijeme za analizu podataka i znali smo da smo postigli puno, no kad se sve to izračuna i stavi u nekakav okvir, onda tek vidiš koliko si postigao, i nisu slučajno na prvom mjestu ovdje istaknuti korisnici, posjetitelji, odnosno ljudi. Imate li određenu statistiku vezanu za sve te događaje? Dakle, u odnosu na 2019. godinu, 42% je povećanje broja aktivnih korisnika upisanih u knjižnicu. To su dakle oni korisnici koji su u tom razdoblju nešto posudili. Dakle, bili su aktivni u tom smislu. Statistički bilježimo i posjete, i evo, rezultat je također izvanredan. Znači, ako smo 2018. godine imali malo manje od 30.000 posjetitelja koji su fizički ušli u knjižnicu, puno nam govori činjenica dakle da u 2021. imamo duplo više, a pogotovo puno govori činjenica da se radi dalje o godini u kojoj se itekako strogo pazilo koliko je ljudi u prostoru. Imali smo puno situacija gdje nismo mogli ni primiti sve one koji su zainteresirani s obzirom na epidemiološku situaciju. Ali svejedno se radi dakle o duplo većem broju ljudi koji su bili u knjižnici. I osim toga, između ostalog, smo se u prošloj godini posvetili stručno vođenim posjetama knjižnici. Ovdje mislim na brojne škole, organizacije, posjetitelje, turističke posjetitelje koji su htjeli pogledati knjižnicu u stručno vodstvo, dakle nekoga od nas, gdje se onda predstavi svaki odjel, gdje se predstavi svaka usluga, i takvih je bilo u prošloj godini 132 sa ukupno 2346 posjetitelja.
Još jedanput, ako brojka nije dovoljno impresivna, podsjetit ću da se radi o epidemijskoj godini. Što se tiče programa, tu smo zaista značajne rezultate postigli. Mislim da i svaki prosječni građanin koji možda nužno nema kontakt, još uvijek kontakt sa knjižnicom, već ima, percipira dakle, da se u knjižnici uvijek nešto događa. Naša statistika kaže da smo u prošloj godini imali nešto manje od 3 događaja dnevno u prosjeku. Već u startu smo mi programe organizirali na način da smo ih podijelili po kategorijama. I ovdje ću naglasiti, dakle, ovdje se radi isključivo o programima koje radimo mi, djelatnici knjižnice. Na prvom mjestu su programi poticanja čitanja, evo 10 ih je. Imamo čitateljskih klubova 5 za sve dobne skupine, znači 2 za djecu, 1 za mlade, 1 za umirovljenike i 1 za ove ostale. Ali osim toga tu su i redovite aktivnosti dječjeg odjela, dnevne aktivnosti dječjeg odjela, dakle pričaonica, igraonica za bebe, online platforma Čitamo. Činjenica da smo prošle godine imali 2 manifestacije najčitatelja, što je također vrlo značajan podatak. Prvog smo radili jer smo htjeli nagraditi sve korisnike koji su koristili našu knjižnicu u privremenim uvjetima, a na kraju prošle godine smo imali onu godišnju manifestaciju kad smo zapravo nagradili korisnika koji su se iskazali u kategorijama koje mi imamo od kad smo otvorili novu knjižnicu. Programi sa područja književnosti, dakle u prošloj godini 23 književna susreta održana u našoj knjižnici, a neovisno o tome još i Noć knjiga kao naš najveći program po pitanju broja programa u jedinici vremena i nova manifestacija koju smo pokrenuli prošle godine koja se zove Probudimo. Imamo i 2 programa s područja umjetnosti. Vrlo značajna i zanimljiva, evo meni osobno 2 vrlo draga programa. Dakle, prvi se zove Avantura umjetnost. Radi se o edukativnom programu, odnosno predavanjima i radionicama za odrasle, zainteresirane ljude s područja likovne umjetnosti te likovna radionica za srednjoškolce koju vodi akademska kiparica Tatjana Kostanjević i koja će se i ove godine nastaviti. Proveli ste i brojne edukacije ovih godinu dana, možete li ih navesti? Evo 6 organiziranih edukacija gdje se mora staviti naglasak i imati na umu da se radi dakle o programu. Dakle, ovo nisu jednokratne aktivnosti, ovo su programi koji se održavaju što tjedno, što mjesečno, što u nekakvom intervalu, ovisno o dogovoru. Dakle, edukacije koje se provode na dječjem odjelu su vođena igraonica i tim. Na odjelu za mlade i multimediju imamo edukaciju za učenike osnovnih škola o učenju, dakle, popularno se zove učiti kako učiti. Edukaciju za studente koju provodi naš znanstveni studijski odjel, klub mladih Fotkam koji okuplja mlade zainteresirane za film i fotografiju i na kraju škola roditeljstva s kojom smo krenuli prošle godine, nastavit ćemo i ove. Knjižnica nudi filmski program, naš zapravo već od stare knjižnice poznati program koji se zove Utorkom dokumentarno i koji podrazumijeva niz dokumentarnih filmova u nekom intervalu vremena, ali smo imali i projekcije filmova u suradnji sa drugima, tako da smo ponosni domaćini bili ove godine jednominutnom festivalu filmskom, našem značajnom Požeškom, te u okviru mjeseca Hrvatske knjige i projekciju filma Davora i Anđele Rostuhar. Ovdje evo samo mala notica, dakle, kad već govorimo o filmskom programu, ponosni smo dobitnici nagrade za najbolji film koji se zove Programski koncept Gradske knjižnice Požega, koji nam je dodijeljen na knjižničarskom filmskom festivalu održanom u listopadu u Umagu. Knjižnica je otvorila vrata i jednom nove kategoriji programa, radi se o glazbenom programu, po prvi puta dakle organiziranom, vođenom i praćenom i realizacija u prošloj godini evo pokazuje da je knjižnica zapravo postala jedno novo mjesto u Požegi, a nemamo ih baš puno, gdje se također mogu održavati koncerti i to na radost onih koji vole glazbu i vole dolaziti na koncerte. Bila je epidemija, imali smo svakakve uvjete, radili smo online prijenose, ali smo odradili u takvim uvjetima, znači 5 koncerata, evo od Mije Dimšić, do Brune Oberan, preko Ivane Kindle, Detmeća, Klape Sveti Lovra. Što bi rekli o izložbenom programu nove knjižnice? Izložbeni program knjižnice je nešto što sam uvjerena je dakle doprinjelo kvaliteti kulturne ponude cijele zajednice. Prvenstveno zbog činjenice što je nova knjižnica otvorila 2 nove galerije, Galerije svjetlosti i Galeriju Tunel, ali i zbog činjenice da smo mi uspjeli u prvoj godini rada organizirati 15 izložbi, dakle popuniti program i 15 različitih imena s područja umjetnosti predstaviti našoj požeškoj javnosti.
Sljedeća kategorija naših programa je zabava. Tu imamo jednu vrlo, vrlo zanimljivu aktivnost. Radi se o Lego klubu. Kad smo krenuli s time, kad smo razmišljali o tome, prvo smo se usmjerili na mlade. Oni će nam vjerojatno biti. Prva godina rada je pokazala da u Lego klubu imamo aktivne i starije. Ovisi znači o periodu godine kad to pripremamo, ali evo Lego klub okuplja zapravo od najmlađih do najstarijih. S područja znanosti u prošloj godini isto vrlo dvije značajne stvari, dakle informatičke radionice s jedne strane za djecu, gdje su polaznici učili 3D modeliranje i print, i s druge strane informatičke radionice za umirovljenike, gdje se učilo o elementarnim stvarima, ali mislim da smo u dobrom rasponu to organizirali baš onima kojima je najpotrebnije, djeci da saznaju nešto više, a umirovljenicima koji nisu imali kontakt niti priliku da ih netko poduči o nečemu osnovnom što im treba za njihov život, takvu su edukaciju imali u knjižnici. Osim naših programa u prošloj godini, mi smo sretni domaćini i mnogim drugim događajima koje radimo zapravo u partnerstvu. Naša je logistika, naše je iskustvo i pomoć prilikom organizacije, negdje više, negdje manje, ali veliki je broj i takvih događaja koji su održani prošle godine u našoj knjižnici. Na prvom mjestu i događaj s kojim smo zapravo i krenuli, otvorili knjižnicu prošle godine, je suradnja s Katoličkom gimnazijom, gdje je 175 učenika, 175 sati čitalo u knjižnici kako bismo osvijestili javnost o činjenici da i Požega ima knjižnicu koja ima neprekinutu knjižničnu djelatnost već 175 godina. Ali dalje, dakle, obilježavali smo i Svjetski dan plesa u suradnji sa plesnom radionicom Ilijane Lončar, pa je onda dalje radionica Turistička zajednica grada Požege, suradnja sa Društvom multiple skleroze u organizaciji regionalne konferencije o volonterstvu, i onda jedan vrlo značajan događaj, ovdje je naveden kao suradnja, ali mi smo ga tu zapravo 100% odradili, budući da smo imali noć otvorenih vrata, odnosno 24 sata je knjižnica bila otvorena za javnost, gdje smo imali s jedne strane natjecanje u kvizu koje je trajalo 24 sata i koje su organizirali kvizoljupci Zlatne doline, ali s druge strane vrlo značajan pomak za zajednicu, ali i nacionalno, dakle knjižnica je radila 24 sata, pratila sa svojim programima, akcijama i manifestacijama, i to bez prestanka. Imali smo i suradnju sa HAZU-om, znanstveno-stručni skup, vrlo bogatu suradnju s ogrankom Matice Hrvatske u Požegi i tako dalje i tako dalje. Kuleri. Evo, iznijeli ste zaista jako puno odrađenih aktivnosti. Možete li to rezimirati nekakvim brojkama? Uspoređivali smo, dakle, prošlu godinu, ali od 15.3., znači od otvorenja knjižnice do kraja godine, sa cijelom 2018. godinom. I 2018. smo uzeli kao referentnu godinu, jer je to godina u kojoj smo radili cijele godine programe. I onda dobijemo ovakav rezultat. Znači, u cijeloj 2018. 155 događaja ukupno, a u ovo od otvorenja do kraja 2021. 520 jedan organizirani događaj u knjižnici. Imamo događaje za djecu i mlade, znači u 18. ih je bilo 81, a 21. 358. Ogromna brojka, posebno zahvaljujući činjenici da naš dječji odjel svaki dan osim ponedjeljka ima vođenu organiziranu aktivnost za djecu, ali i činjenici da nova knjižnica ima jedan novi odjel koji se zove Odjel za mlade i multimediju, koji također radi programe, a oni pripadaju ovoj kategoriji kad se to raščlani po dobi. Ukupan broj događaja za odrasle također vidite sa 25 na 163, a broj edukacijskih radionica ima najveći porast, znači u 18. godini svega 7 radionica u jednoj godini, a u 21. 253 edukacijske radionice. To bi bio zaključak 2021. Za kraj ovog dijela se želim zahvaliti svim svojim kolegicama i kolegama, jer iza ovih programa, iza organizacije ovih programa, smještaja prostora, organizacije prostora, komuniciranja s javnosti, komuniciranja sa suradnicima, vođenja programa, ideja, svega, kompletne logistike stojimo mi, svi skupa djelatnici Gradske knjižnice Požega. Naravno, zahvaljujem se i onima koji nas prate i dolaze na događaje, jer onda to na kraju krajeva sve skupa ima smisla. Koji su planovi za ovu godinu? Svake godine, pa tako i za ovu, smo prijavili programe, ideje naše i programe za ovu godinu Ministarstvo kulture i medija, i ove smo godine dobili podršku za gotovo sve programe, što će obogatiti naše programe u ovoj godini, i uvjerena sam upravo proizlazeći iz te činjenice da ćemo sljedeće godine 15.3. imati još sjajnije rezultate po pitanju broja i kvalitete programa. No, krenula sam samo sa manifestacijama koje su već opće poznate, jer budući da nam se noć knjiga
knjige bliži. Dakle, ove godine se obilježava 22. i 23. travnja. Kod nas će glavni centralni događaj biti u subotu 23. travnja, kad jest Svjetski dan knjige, a od najavljenih gostiju, evo sad mogu objaviti, dakle, dolaze nam književnica Ivana Šoja, te bračni par Bruno Šimleša i Maja Šimleša. Svako će promovirati svoju novu knjigu, budući da su oboje objavili knjigu u zadnje vrijeme. I manifestacija koja nas čeka na kraju godine je Mjesec knjiga, koja traje mjesec dana i u kojoj ćemo također pripremiti bogat program. No sad idem na programe koje planiramo u ovoj godini i koje radimo uz podršku Ministarstva kulture i medija. Osobno mi je to veliki ponos. Dakle, ove smo godine dobili podršku Ministarstva kulture za naš program, izložbeni program, i zbog toga mogu ponosno najaviti plan za ovu godinu, gdje ćemo imati nekoliko umjetničkih izložbi i sve skupa, znači 6 izložbi u našoj organizaciji. Godinu smo krenuli sa već izložbom koja je prošla, dakle, Otisci čovječanstva. Najavljujem sljedeću izložbu Knjiga svaki dan iz projekta Knjiga svaki dan, koja će biti postavljena uz otvorenje Noći knjige. Nakon toga nam ide izložba grafika koja se zove Djeca, grafičke dizajnerice Kristine Krpan, podrijeklom iz Požege. Preko ljeta, odnosno u srpnju, ćemo gledati astrofotografiju našeg požeškog fotografa Hrvoja Mikolčevića. Nakon toga nam slijede dvije izložbe akademskih slikarica Antonije Maričević i Mije Matijević. Obje su djevojke podrijeklom iz Požege, ali su obje nakon završetka likovne akademije ostale djelovati u Zagrebu. Već su imale izložbe iza sebe, ali evo sad će se prvi puta predstaviti požeškoj javnosti kroz svoje umjetničke izložbe, i to znači jedna u rujnu, a druga u listopadu. Imat ćemo i Malog princa, to će nam biti uz Mjesec hrvatske knjige. I za kraj godine izložba koja se zove Tolerancija. Radi se o plakatima iz kulturno-umjetničkog projekta Tolerancija, nastalog prema koncepciji poznatog grafičkog dizajnera Mirka Ilića, koji trenutno živi u Njujorku, a otvorit ćemo je povodom Međunarodnog dana tolerancije 16.11. i time zapravo zaključiti godinu po pitanju naših izložbi. Budući da u knjižnici postoje dvije galerije, nije ovo sve. Mogu najaviti još nekoliko izložbi koje ćemo raditi u partnerstvu sa drugima. Dakle, Dobriša Cesarić u Požegi je već realizirana izložba. Trenutno postavljena izložba u Galeriji svjetlosti, Galeriji Tunel, je zapravo izložba likovne kolonije Vila Velebita. I još do kraja godine imamo 3 izložbe koje radimo u suradnji, znači Požega i njena 123. brigada, koja će biti organizirana povodom Dana branitelja Požeško-slavonske županije. Dakle, evo, u 5. i 6. mjesecu. I još će nam se tijekom ljeta predstaviti naši zavičajni slikari koji rade u okviru udruge Matko Pejić, jednom kolektivnom izložbom slika, i neovisno o njima još posebna izložba Ljubice Josipović. Požežane i sve ljubitelje umjetnosti čeka zapravo puno različitih mogućnosti za duboke impresije. Planirate i brojne radionice u knjižnici, koliko ja znam. Što se tiče radionica, predstavit ću samo ove 3 nove, odnosno radionice koje su nam proizašle iz projekata prijavljenih Ministarstvu kulture za ovu godinu. Nastavljamo sa likovnim radionicama za srednjoškolce. One će se održavati za vrijeme školskih praznika od 11. do 21. četvrtog. I pozivam ovim putem sve zainteresirane srednjoškolce za likovni izražaj da prihvate ovu priliku i jave nam se, jer uz vodstvo Tatjane Kostanjević mogu puno naučiti. Također nastavljamo i sa informatičkim radionicama za umirovljenike, a od ove godine krećemo s još jednom radionicom koja će spojiti ples i knjigu, koju će voditi plesna pedagoginja Elijana Lončar. Osim toga, iz 3 programa koje radimo ove godine proizaći će 3 natječaja koja potiču kreativnost na različite načine. Na prvom mjestu predstavit ću natječaj Knjiga svaki dan, budući da će on biti objavljen kroz nekoliko dana. Već poznati foto natječaj nakon kojega proizlazi iz i izložba. Onda predstavljam program Probudi me. Radi se o književnoj manifestaciji koja ima 2 nekakve faze. Prva faza je edukacija recitatora, dakle svih mladih zainteresiranih za javni nastup i recitaciju kao formu izražaja. A nakon toga u završnoj manifestaciji, dakle, imamo nastupe recitatora. Sve će to imati svoju posebnu temu, ali o tome kada dođe vrijeme. Ovo ćemo raditi u okviru programa Mjesec hrvatske knjige.
i još jedan novi natječaj, odnosno novi projekt. Radi se o projektu naziva Povratak u Zlatnu dolinu, koji je, ideja za taj projekt je nastala iz činjenice da je gradska knjižnica Požega baštinik ostavštine Zlate Kolarić-Kišur i u želji da promoviramo njezinu ostavštinu, ali i njezin lik i djelo, a isto tako i da potaknemo na dodatno stvaranje, osmislili smo program koji će u prvoj fazi imati natječaj za najbolji igrokaz na temu Graja. Najboljeg autora ćemo nagraditi i onda ćemo dalje, dakle, u suradnji sa gradskim kazalištem Požega pripremiti taj igrokaz i predstaviti ga požeškoj javnosti. Nastavljamo i sa edukacijama. Škola roditeljstva ide i ove godine, a ove godine imamo voditeljicu doktoricu Saru Kakuk sa Pedagoške akademije u Osijeku, koja će za sve roditelje održati 10 radionica i predavanja. To prva kreće već 31.3. O tome informacije o prijavama za zainteresirane izlaze uskoro. I možda najsveobuhvatniji program koji će nas stručno u ovoj godini poprilično okupirati proizlazi iz činjenice da smo ove godine dobili podršku Ministarstva kulture i za pripremu i objavu monografije na temu Nova zgrada, nova knjižnica, u kojoj želimo pokazati na stručan način tu transformaciju knjižnice iz stare u novo, ali naravno i prikazati kako je naša zgrada obnovljena, koji su najznačajniji njezini elementi u povijesnom značenju. Promociju monografije planiramo početkom mjeseca Hrvatske knjige. Kuleri, kulturni mozaik na Laganini FM. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.